Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik pozvao je predstavnike samouprave Srba u Mađarskoj, ugledne biznismene, privrednike, kulturne radnike i novinare da posjete Banja Luku, navodeći da tada mogu kreirati plan kako da se zajednički radi. Želim da se pozove da ovako organizovano dođete posjeti Banja Luci, da budete naši gosti. Tada možemo da napravimo jedan plan kako se kretati, šta raditi. Nama je veoma važno da ovdje naša zajednica funkcioniše. I vidim da ste veoma organizovani, zahvaljujući Mađarskoj državi koja je očigledno dala i otvorila širom vratu saradnje. Dobro saradnje između Srbije i Mađarske, time i Republike Srpske, svakako utiče na, vjerujem, poboljšanje statusa naše zajednice ovdje. Sve to važno i sve to daje ovako optimizma i daje lana da možemo da se radujemo budućim susretima i budućim poslovima. Ja sam zaista spreman da s vama blisko sarađujem i da radimo. Prema njegovim riječima, o Srpskoj su stabilne institucije vlasti u punom kapacitetu funkcionišu vlada i parlament. Podsjetio je da su sadašnje vlasti u Srpskoj pod velikim pritiskom. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik započeo jučer trodnevnu posjetu u Mađarskoj. On je sinoć razgovarao sa predstavnicima samouprave Srba u Mađarskoj, koji su ga upoznali o položaju Srba u toj zemlji. I želimo da naša saradnja i sa našom zajednicom ovdje i sa mađarskom državom se poboljša i da se proširi ne samo na kulturne susrete, nego i kroz privrednu i svaku drugu saradnju. Zato je veoma važno da ovdje 25 godina obilježavamo postojanje kulturno-umjetničkog društva tamo. 25 godina je znak da je u ovoj zemlji se veoma uspješno radile naših 7 institucija naše samouprave, ovdje u Mađarskoj, prije svega Srpska gimnazija Nikola Tesla u Budimpešti, kao i Srpska dvojezična škola u Batani i Srpska dvojezična škola u Lovru. Zajedničkim djelovanjem predstavljaju interese srpske zajednice u Mađarskoj. Srpski član predsjedništva BiH jutros je posjetio Srpsku pravoslavnu crkvu Svetog Đorđa u Budimpešti, gdje je prisustvovao liturgiji. Dodik će se sastati sa premijerom Mađarske Viktorom Orbanom, sa kojim će, kako je najavio, razgovarati o privrednoj saradnji.